Top... Top Ovih se dana puno govori o jednoj velikoj promjeni koja se sprema u obrazovnom sustavu, a vezana je uz jedan od gorućih problema koji je prisudan kod naše djece, a to je debljina, odnosno sedentarni način života. Pa je to prva tema o kojoj ću razgovarati s mojim današnjim gostom, profesor Igor Jukić sa Kineziološkog fakulteta. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Vi ste sa svojim kolegama javno pozdravili ovu veliku promjenu i pilot projekt koji uskoro kreće, jer je on od neprocjenjive važnosti za budućnost. Ja bih ga nazvao epohalnim jer inicijativa za određenim promjenama postoji već niz godina. I ovo što je Ministarstvo znanosti i obrazovanja pokrenulo, dakle, ideju da se poveća broj sati tjelesne i zdravstvene kulture prije svega da se pokrene ideja jednosmjenske nastave gdje će sve to biti moguće zatim da kineziolozi uđu u prva četiri razreda osnovne škole kao najkompetentnije osobe i pomognu time učiteljicama koje već rade ja bih rekao najodgovorniji i najvažniji mogući posao s našom djecom i da se tim učiteljicama s druge strane omogući da rade ono u čemu su najkompetentnije u čemu mogu dati najviše doprinosa jer jednosmjenska nastava, jednosmjenski dan bi trajao nešto duže i tamo ima jako puno izazova, a najbolje osobe za takve izazove su upravo učiteljice, odnosno učitelji od prvog do četvrtog razreda. Kineziolozi se tu pojavljuju kao osobe koje ulaze i rade s djecom na najkompetentniji mogući način sukladno onim znanjima koja posjeduju a potencijalni benefiti u odnosu na ove probleme koje ste naveli, u odnosu na debljinu, sedentarni način života, ali i puno drugih loših konzekvenci takvog načina života su zapravo nesagledivi. I ako se to dogodi u ovom tempu, u ovoj dinamici, kakvu ministarstvo predviđa, to će doista imati epohalan karakter. Da, jer statistike su zastrašujuće i mi sad imamo prvu generaciju koja će e, vrlo vjerojatno živjeti kraće od prethodne to se prije nije događalo a sve je posljedica upravo ovog lošeg načina života koji nam je nametnut prvenstveno razvojem tehnologija e, bilo je krajnje vrijeme da se uvedu te promjene koliko će sada po tom e, u toj novoj ideji biti sati tjelesnog odgoja u, u školama ja, ovako, mi ćemo najvjerojatnije za sam početak ostati sa satnicom koja će biti slična dosadašnjom, to znači tri sata u prva tri razreda, dva sata i sad jedan dodatni sat da bi se izjednačila sva četiri razreda, to znači tri sata ukupno tjelesne i zdravstvene kulture. Međutim, postoji ideje da se uvede i ta takozvana obvezna aktivna pauza svakodnevna. Postoji još puno drugih načina kako se može doći do svakodnevnog, praktično obveznog tjelesnog vježbanja za đake u školi, za dakle, učenike koji su od prvog do četvrtog razreda. Inicijative će vrlo vjerojatno ići jednim, jednom posebnom dinamikom, Konačni izgled ovog projekta je predviđen za 27. 28. školsku godinu, i sve ideje koje su došle, pazite, sad je ovo jako važno, od strane nekoliko različitih aktera, ministarstava i institucija, računajući naravno kineziološke fakultete koji su prvi pokrenuli tu ideju davnih godina, ministarstvo znanosti i obrazovanja koje je sad pokrenulo konkretne akcije uz podršku Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Ministarstva zdravstva, zapravo je sačinilo jednu krasnu sinergiju i meni se nekako čini da imamo puno razloga za optimizam i da, su, da smo na tragu rješenja koja će donijeti puno dobrobiti upravo u ovim problemima koje smo spomenuli. Da ćemo smanjiti broj pretile djece, da ćemo povećati broj sati njihove aktivne, obvezne tjelesne aktivnosti jeli? i da ćemo nakon toga imati priliku kroz sustav jednosmjenske nastave povećavati taj broj, uključivati ih u sport, natjecateljski sport i dobivati puno dobrobiti, benefita koji iz toga mogu proizaći. Projekt kreće na jesen? Tako je. Ideja Aha. je da krene na jesen uh -huh. sa pilot projektom uh -huh. od 50 škola, što će biti zapravo jako realno i racionalno da se svi pripreme za tako nešto, da se prije, prije svega pripremi ambijent svih aktera, da taj ambijent prihvati tu ideju, da djeca i roditelji prihvate tu ideju, a to neće biti teško jer se sa jednosmjenskom nastavom puno dobroga dešava, li i da se onda kroz godine stječu pretpostavke, a između ostaloga jedna od pretpostavki je i zapošljavanje kineziologa, kojih sada postoji puno koji ne rade u školama nego u nekim drugim aspektima kineziologije, u fitnessu, u konditskoj pripremi, u sportu, u kineziterapiji, rekreaciji, a da se oni vrate svoje primarnoj kompetenciji, a to su škole, tamo gdje su društvu zapravo najkorisniji. I sve to upućuje da zapravo idemo jednim racionalnim postupnim načinom koje će nas konačnici 27. i 28. nadamo se dovesti tamo gdje želimo. Da, upravo sam to htio reći da je to istovremeno dobra stvar jer se otvaraju nova radna mjesta. E, nekako mi zvoni da sam relativno nedavno, možda ove ili prošle godine, pročitao podatak da je jako veliki interes za e, upisivanje e, e, kineziološkog fakulteta. Da. Jel taj trend i dalje porastu? Da, on se odnosi ne samo na uh, sveučilišni studij, nego i na naše stručne studije. Uh -huh. I zapravo su naši stručni studiji, recimo kondicijska priprema sportaša, najpopularniji studiji prema broju ili količini interesa potencijalnih studenata uh, u Hrvatskoj od svih studijskih programa. A studij tjelesne i zdravstvene kulture, odnosno studij kineziologije za magistre kineziologije je u porastu taj interes budućih studenata, učenika srednjih škola, maturanata je također u porastu, a posebno će biti u porastu kada jedna ovakva akcija krene i kad mladi ljudi, a oni su jako pametni, shvate da vrlo jednostavno mogu doći do zaposlenja u jednoj tako lijepoj, ja bih rekao, blagoslovljenoj struci kao što je kineziologija. Da i tu se sad vraćamo na onaj početak da je neophodno raditi još više na e, edukaciji od što je moguće ranije dobi da se upravo toj djeci usadi neka navika i ljubav prema kretanju e, da im se osvijesti potreba da tijelo držimo aktivnim funkcionalnim od najranije dobi pa sve do duboke starosti koja bi mogla i trebala biti cilj bi trebala biti neka vitalnost. Tako je. Danas možemo vidjeti jako puno ljudi koji su već u tim zrelim godinama, a koji su fit, koji su i mentalno i fizički u vrlo dobroj kondiciji, jer su svjesni toga. Jako ste dobro detektirali cijelu problematiku. Najplastičnije razdoblje u razvoju djece za stvaranje dobrih navika je već i prije prva četiri razreda u prečkolskom razdoblju, a onda u situaciji kad imamo djecu svakodnevno u školi je krasno vrijeme, a oni su dovoljno plastični i dovoljno prijemljivi za takve poruke i za stvaranje navika, da ih odvedemo prema aktivnom načinu života, prema kvalitetnom životnom stilu. Međutim, tu trebamo pomoć. Trebamo pomoć njihovih roditelja, koje također treba educirati o tome što znači kvalitetan životni stil. Tu je pomoć naravno učitelja i učiteljica koji imaju prve dodire sa djecom i koji su baš zbog toga jako važni i neprocjenjivo bitni u stvaranju tih navika, ali je jako važno i ono što se dešava poslije. I u klubovima ako djeca idu na tjesteljski sport i u kasnijim razdima osnovne i u srednjoj školi pa i na fakultetima. To je zapravo, ja bih rekao, jedan kontinuitet koji je potrebno ostvariti u cijelom društvu da bi društvo imalo koristi. Zdrav čovjek je najjeftiniji čovjek ili najproduktivniji čovjek koji donosi puno dobrobiti cijelom društvu. Pred nama je ovoga vikenda e, jedan od velikih događaja kad je u pitanju vaša struka, a to je e, kondicijska priprema sportaša i velika konferencija koja se organizira ponovno u Zagrebu na našem kinezijološkom fakultetu. Riječ je o 24. i 25. drugom, dakle ovaj vikend. Petak i subota. Petak i subota na Kineziološkom fakultetu se u Zagrebu. E, organizira se dakle u dva dana sa različitim tematikama. Prvi dan je opći dan gdje ćemo proći e, jedan veliki niz tema iz različitih sportova, različitih područja sportske pripreme. Biće riječi o nutricionizmu, o kondicijskoj pripremi, o psihologiji, e, o paraolimpijskim sportašima i kako se oni pripremaju iz sportova koji su vezani i za s jedne strane tenis, recimo čućemo kako se priprema Ribakina, jedna od najboljih svjetskih tenisačica, kako rade najbolji odbojkaški klubovi. Čućemo također kako se uopće promatra sustav kondicijske pripreme u multisport aktivnostima, kako se pripremaju ljudi za velika natjecanja, naši sportaši i sportaši drugih zemalja. I e, taj će nam dan zapravo dati odgovore na široki spektar tema. Međutim, drugi dan imamo dvije poslastice. E, govorit ću prvo o košarci, s obzirom da će, e, se taj dio održava na engleskom jeziku, a riječ je o zgusnutom kalendaru natjecanja jednoj problematici koja tišti veliki broj sportskih košarkaških trenera, ali ne samo košarkaških trenera, to je tema koja se može prenijeti i u puno drugih sportova. Sve je više natjecanja, sve je manje vremena za trening i oporavak. Vrhunski svjetski stručnjaci će pričati o toj temi. A onda ide poslastica u jutro od 9.30 u subotu. Simpozij hrvatska nogometna izvrsnost. Svjesni smo činjenice da naši nogometaši, naši talentirani nogometaši su uvijek u prvom planu i trebaju biti. Jer oni su pravi protagonisti. Oni su akteri koji donose onu konačnu vrijednost. Ali iza tih aktera i kratkoročno i dugoročno stoje jako pametni ljudi. Pri tome ne mislim samo na trenere, talentirane trenere, nego i druge stručnjake koji brinu onom backstage o njihovoj sigurnosti, o njihovoj, njihovom komforu, o uvjetima koji su im potrebni za sustav sportske pripreme. Pa ćemo čuti između ostaloga i Zlatka Dalića i predsjednika Kustića i Zorislava Srebrića koji ima jako puno odgovora na veliki broj pitanja u posljednjih 30 godina gdje je tajna hrvatskog nogometnog uspjeha. Čućemo Ivu Olivari, Tomislava Packa, Juricu Jurjevića. Čućemo nakon toga stručnjake kao što su Dražen Ladić, Vedran Čorluka, Luka Milanović, kondicijski trener, e, Saša Rod, e, e, koji će nam govoriti o problematici e, liječničkog posla u cijeloj problematici, odnosno u cijelom sustavu te sportske pripreme, ali ćemo e, vidjeti i predstavljanje Hrvatske škole nogometa, što će mnogim ljudima biti jako interesantno. I ti paneli će biti organizirani tako da ćemo uključiti i ljude koji to slušaju, da će moći postaviti pitanje, vaš kolega Marko Šapic će voditi cijelu priču, ali je zapravo smisao sljedeći: da ljudima pokažemo koja količina znanja, mudrosti, sustavnosti, dugoročnog promišljanja stoji iza ovog što mi danas imamo kao ponos svih nas, a to je nevjerojatan, nestvaran sportski uspjeh naših nogometaša saznaćemo možda i neke tajne. Možda će nam otvoriti neke horizonte i prosječnom slušatelju, a kamoli stručnjaku, o tome što je stvarna pozadina, što je pravi backstage sportskih uspjeha. I možda najbolji primjer da se to upravo dogodi kod nogometa. Jel? Da. Ja mislim da je to tema koja je itekako zanimljiva široj javnosti i sad se pitam, evo, hoće li se nekom prilikom kasnije nakon što se završe konferencija možda ti neki najinteresantniji dijelovi predavanja vidjeti na nekom YouTube kanalu ili negdje da Oček? mi paralelno sa ovim fizičkim dijelom konferencije imamo i live stream za one ljude koji neće biti u prilici pogledati, doći na uh -huh. kinezijološki fakultet ta dva dana, oni će to moći u live streamu pogledati, dakle, iz svojih sredina, uh -huh. a sve konferencije koje smo mi do sad imali su zapravo na stranici udruge kondicijskih trenera Hrvatske, koja je suorganizator zajedno s Kineziološkim fakultetom, gdje stručnjak koji želi se malo vratiti u nazad, nakon nekog vremena može opet čuti te informacije. I to je zapravo velika vrijednost ovakvih događaja, da se mogu, jer su bezvremenske poruke koje su poslane na takvim događajima zapravo zalog da ih se omogući vidjeti i u vremenu nakon toga. Zbog toga je jako važno da smo mi zapravo u cijeloj toj priči uključili velik broj tih organizacija, institucija, u organizaciju Osim kineziološkog fakulteta i udruge konditskih trenera, tu je Hrvatski olimpijski odbor sa svojim centrom za istraživanje i razvoj vrhunske sportske pripreme, jedna nova vrijednost generalno hrvatskog sporta, servis sportskim stručnjacima, zatim košarkaški nogometni savez naravno, riječ je o europskoj asocijaciji kondicijskih trenera i hrvatskom paraolimpijskom odboru, što će biti jedna posebna atrakcija vidjeti kako treniraju sportaši, parasportaši koji u sasvim drugačijem ambijentu doživljavaju sport, svoju motivaciju za sportom i svoja sportska postignuća nekada smo svjesni da upravo poruke koje dobivamo od takvih ljudi koji se suočavaju s drugom problematikom životnom problematikom zapravo mogu poslužiti kao poruke lekcije ljudima koji takvih problema nema i evo to, to je sad jedan sklop poruka koje mi očekujemo razmjenu znanja koju tamo očekujemo i koju uvijek redovito dobivamo i nemamo drugoga nego biti optimisti i se što će taj transfer znanja prema neposrednoj praksi kroz ovu konferenciju i ovoga puta biti potvrđen. Jako smo puno pozitivnih informacija dobili u ovom kratkom razgovoru od vas. Meni je fascinantna vaša vaša e, energija strast s kojom e, pričate o svemu. Nije ni čudo što imate takve rezultate i toliku energiju koju ulažete svakodnevno u posao. Vi ste, osim što ste redoviti profesor na Kinezijalovskom fakultetu, bili i kondicijski trener i košarkaša i naših nogometaša. Radili ste sa vrhunskim sportašima kao što je Ivica Olić kao njegov osobni trener sa Kro Kapom Mirkom Filipovićem, tako da ima tu jako puno zanimljivih sportskih priča koje ćemo nekom drugom prilikom ispričati. Ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju. Želim vam puno sreće sa konferencijom, a isto tako puno uspjeha sa ovim pilot projektom za budućnost naše djece. Nek to zaživi i nek budemo zdravija i vitalnija nacija u budućim desetljećima. Da, možda je upravo splet ovih događaja i ovih tema i hvala vam na tim temama što ste ih otvorili, što ste pružili priliku da pričamo o tome. Upravo možda i model i poruke o sinergijama koje se mogu transferirati u sve aspekte našeg društva i neka sport kada je već naš najbolji proizvod neka bude poticaj i davatelj najboljih optimističnih poruka cijelom društvu i mislim da nikome neće biti žao što će ih primiti koristiti i plasirati u svoj svakodnevni život sve ste rekli hvala vam izvlačemo vas ponovo čim bude neka dobra prigoda hvala vama podcast